Kod imama Ahmeda ima hadis kod Bezara, od Ebu Hurere, hadis je vjerodostojan, da je poslanik sa svemu pitao sahabe, kaže, hoćete li da vas obavijestim o najboljima od vas? Koji su najbolji? Hoćemo, kaže Allah poslanik. Reče, reci nam, kaže, atvalukum amara u ahsenukum ahlaka. Kaže, koji najduže žive i koji imaju najljepši ahlak. Najbolji musliman je onaj koji dugo živi, jer život vjerniku ne može dostati osim dobro i zato vjernik ne smije dobiti Allahu da ga usmrti, osim Allahu dragi, jer ako dovidemo, ako mu bude smrt bolja od života, to je druga stvar. Ali život vjerniku nosi dobro. Ako je loš, popravit će se. A ako je dobar, bit će još bolji.